Pročitat ću pjesmu Lidije Deduš pod nazivom Dijete koje smo odlučili nemati. Dijete koje smo odlučili nemati neće se zvati Caridad, Miguel, Esmeralda, niti imenom zemlje iz koje potječe aktualna TV sapunica. Ne trebamo strahovati, dijete koje smo odlučili nemati nikada neće bolovati od Downovog sindroma. Biti pogrešne seksualne orijentacije ili tući organe javnog reda i mira na svjetskim šampionatima. Neće vjerovati nijednom Bogu, pa će u njegovo ime voditi ratove i mrziti crne, bijele, žute, crvene. Dijete koje smo odlučili nemati neće nikada pjevati u bečkim dječacima, izvoditi postdiplomske opite na svjetskim institutima ili strepiti u užem izboru za Nobelovu nagradu. Ne moramo se bojati, dijete koje smo odlučili nemati bit će daleko iznad svakog prosjeka, svojim nepostojanjem omogućit će probitak nekom drugom djetetu koje, u slučaju postojanja našeg, nikada ne bi dobilo svoju šansu. Dijete koje smo odlučili nemati bit će besmrtno i doseći savršenstvo samim time što nikada nije bilo ni rođeno. A mi ćemo zbog njega sačuvati sve probdivene noći, putovati bez ograničenja i svoje vrijeme trošiti prema vlastitom diktatu. Nećemo morati plaćati satove stranih jezika, solfeđa, ritmike i kad ostarimo moći ćemo umrijeti upravo onako kako nam se bude prohtjelo. Naša će sloboda biti upravo toliko jeftina koliko bi bila skupa kada bismo odabrali imati dijete koje smo odlučili nemati. Naše dijete.